Ja sam fraj Ivica Jagodić, župnik župe svetih Filipa i Jakova apostola u Vukovaru. U vrijeme početka Domovinskog rata ovdje su mirno živjeli i vršili svoju svećeničku franjevačku pastoralnu skrb. U svibnju su imali prve pričasti, sakramente svete krizme. Preko ljeta se već nešto nekako možemo reći čudno ili ono što velimo u zraku događalo, da bi 24. kolovoza prve granate pale na naš samostan i točno prva granata koja je pala, pala je na sobu našega gvardijana fra Branimira Kosca. Očito su imali namjeru na neki način pogoditi ili ići na onaj identitet ovoga grada, jer su Franjevci stoljećima ovdje boravili i održavali hrvatski identitet i brinuli se o katoličkoj vjeri u ovome gradu. Početkom rujna već je počelo žešće granatiranje, tada su se evo i mahom ljudi zatvorili svoje kuće, u školu se više nije moglo ići, dječica koja su trebala otvoriti vrata svojih škola u svoje nekakvoj radosti, zapravo su morali otići u podrume svojih vlastitih kuća. Kasnije, kada su i te kuće bile pogođene, morali su otići u veća skloništa gdje je bilo i po 200, 300 i 400. U nekim, kao što je Borov komerc skladištu, skloništu je bilo čak i do 1000 ljudi, tako da su to bili zaista teški uvjeti. Naša braća Franjevci su kroz to vrijeme boravili u podrumu. Kada je samostan i crkva, kada su sve više granatirani, tako su onda gledali da što više toga spase, jer samostan je pun bio, možemo reći, umjetničkog, kulturnog, vrijednog, sakralnog blaga, tako da su sve ono što su mogli na neki način rukama obuhvatiti, to su jednostavno i prenijeli na adekvatnije mjesto. Možemo reći da su tu dosta u nekakvom mirnom razdoblju radili na knjižnici, jer je knjižnica bila na prvome katu, a prvi kat je bio pogođen s granatama, tako da su evo kompletnu cijelu knjižnicu spustili dolje u prizemlje i danas imamo svjedoke tih granatiranja, jer su nam evo jednostavno neke knjige stradale kao i ljudi, pune su gelara i prošli su jednako kao cijeli grad. Tu su bili, možemo reći, u podrumu svi svećenici i sve časne sestre, njih je bilo tu 16, a koji puta su zalutali i civili koji su bili ranjeni, oni su na neki način našli utočište u samostanu i to samo privremeno utočište, dok nisu onda već došli po njih i odvezli u bolnicu na adekvatnije i bolje liječenje. I sve je to tako bilo do 18. studenoga, kada je grad bio okupiran. Pater Ante nam svjedoči kako se prvi vojnik koji se spustio dolje do samoga podruma, pužeći, dakle puzao je. Pater Ante je bio odmah na početku, na ulazu, i onda ga vojnik pita: kako je, oče? A Pater Ante nije ni osjetio: pa nama je ovdje kao dobro, a kako je vama tamo gore? I onda nakon toga se čuo veliki žamor, spustili su se vojnici Jugoslavenske narodne armije koji su ušli u podrum i sve ih na neki način zarobili. Po njih je došao kamion koji ih je odveo na veleprometovo parkiralište gdje su bili svi sabrani i tu zapravo onda počinje njihov logorski život. Svi su oni iz veleprometa bili odvedeni u logore, a u logoru su prošli kroz onaj poznati špalir gdje su ih tukli. Kako su stigli, Pater Slavko je tu najlošije prošao, njega su lupili po glavi, naočali su mu pale, a već je slabije vidio i svi drugi su dobili batina. Patra Branimira su vodili na strijeljanje.
kao streljače ih, međutim, evo, ipak ta grupa nije bila streljana, nego su ih kasnije opet vratili u njihovu čeliju. Boravili su zajedno sa svim ostalim našim logorašima, braniteljima, muškarcima. Njih je bilo u tim betonskim, stajskim prostorima i po 150-200. Oni su u tom trenutku, koliko su mogli, nekako bili na usluzi svim našim ljudima. Fra Marko Kurolt, Franjevac, koji se nalazio na službi u Zemunu, je dobio sve ovlasti naše hrvatske franjevačke provincije za izbavljenje naših Franjevaca, a jednako tako i za spašavanje kulturnog umjetničkog sakralnog blaga iz našeg samostana. Tako da se fra Marko odmah od samih početaka brinuo za sve njih. On je imao također i svoga nečega Dragana Kurolta u logoru, tako da se evo i za njega pobrinuo. Uspio je nekako stupiti u kontakt sa najvišim instancama Jugoslavenske narodne armije, sa Aleksandrom Vasiljevićem, kojega je uporno molio i evo, valjda je general vidio da je ovaj čovjek uporan, bolje mu je udovoljiti nego da ga cijelo vrijeme maltretira telefonom. Tako da je fra Marko uspio dobiti dozvole za ulazak u grad. Braća Franjevci su uskoro pustili, a on je onda imao sljedeći svoj korak da jednostavno dođe do Vukovara i da izbavi sve to što se u Vukovaru nalazio. Fra Marko je bio dijete franjevačkog samostana jer upravo iz Vukovara on pošao na, odazvao se na svećenički, duhovni, franjevački, redovnički poziv. Tako da je dobro znao što se u samostanu gdje se nalazi. Taj dolazak u Vukovar je bio vrlo neizvjestan. Već je nekoliko puta fra Marko dobio obećanje da će se krenuti u Vukovar, međutim, evo, uvijek se to nešto odgađalo, uvijek je bila nekakva prepreka, je bio i u ime vojnih vlasti. Dakle, oni su svi dobili vrlo važne dozvole, dopuštenja, dobili su vozilo i dobili su obećanje da će doći, odnosno da će zajedno ići u Vukovar sa 6 velikih civilnih kamiona. Zatekao je fra Marko tu prije svega grozni Vukovar koji je bio razoren, koji ga jako dobro poznavao, a dok je prolazio ulicama čudio se, na neki način plakao, a opet ne smije pokazati pred ljudima s kojima je putovao da je razočaran, da je očajan u tom trenutku. Pio je u tim trenucima nekako proći kroz cijeli samostan, obići i vidjeti gdje se što nalazi. Oni kamioni iz Zemuna, civilni kamioni, nisu došli, nego je uspio izmoliti nekako na jedve Ivice Jade da ipak kapetan, kao vrlo važna osoba, tako mu je fra Marko nekako ono sugerirao da je on taj koji može sada odigrati fantastično veliku ulogu. U biti on je od svog neprijatelja napravio prijatelja. Fra Marko je znao gdje se nalazi sakralno blago, gdje se nalazi kaleži, dakle crkveno posuđe, misno ruho, galerija slika, gdje se nalazi knjižnica. Knjige su zapravo bile po cijelom samostanu, u hodniku, u krugu, u klaustru, i oni su sve to pomalo iznosili i onda je na kraju još su ostale dvije važne stvari. Jedna je bila zbirka Antona Bauera koju su muzealci donijeli u naš samostan, vjerujući da će jedini samostan biti mjesto koje može tako nešto vrijedno sačuvati. I to je doista tako onda i bilo, da je fra Marko izvukao i kompletnu zbirku Antona Bauera, a onda mu je još jedino preostao Sveti Bono koji je bio u kripti. Među njima su bili Srbi koji su se bunili da Svetog Bonu oni ne daju, jer je on zaštitnik svih Vukovaraca i da on ne može ići iz Vukovara. I fra Marko je njima potvrdio, rekao da Sveti Bono je zaista moćni svetac i ako njega odnesemo odavde, vi ćete izgubiti rat. I tako je Sveti Bono ostao u kripti i on je tu evo bio
sve do 1995. godine, do onih novih nemirnih dana ovdje u Vukovaru, nakon vojno-redarstvenih operacija Bljeska i Oluje. Tada su naseljeni domaći Srbi shvatili da će i Hrvatsko Podunavlje i grad Vukovar i sve do Iloka, da će to biti opet reintegrirano u Republiku Hrvatsku, tako da su onda evo oni išli u svoj opet daljnji nastavak, možemo reći tako, rata, tako da su našu filijalnu crkvu u Bogdanovcima do temelja minirali i razrušili, a to su isto tako pripremali s našom crkvom. To je došlo do američkog generala Jean-Paul Kleina, koji je evo ipak uspio onda obilaziti sve važne institucije. Došao je u našu crkvu i zatekao već iskopane rupe, njih je bilo 22 po crkvi i sve je to već bilo gotovo pripremljeno za miniranje, ali evo u posljednji trenutak ipak je on došao, možemo reći, na vrijeme, tako da je nama crkva ostala sa svojim zidovima i stupovima, inače sve ostalo nije bilo, niti orgulja, niti klupa, niti vitraja, sve je to u biti bilo devastirano. Slika prvih dolazaka u Vukovar je zaista bila očajna. U crkvi se ništa nije nalazilo, osim jedne mrtvačke glave na postolju gdje je nekada bio veličanstveni oltar. Ostalo je samo cigleno postolje i na tome postolju bila mrtvačka glava koja je donijeta iz kripte. U tu mrtvačku glavu su stavili cigaretu, a kako je to bilo u vrijeme švercanja videokazeta, na jednu videokazetu su napisali pripali me ovo, ovako će sve ustaše da završe. Na jednom velikom zidu u crkvi je stojao ćirilični natpis Bog prašta, Srbi ne. Tako da je to bila slika naših prvih ljudi koji su se vratili u svoj grad. Taj naš grad Vukovar nitko nije kroz to cijelo vrijeme nitko nije obnavljao, nitko se u biti nije brinuo za njega. A evo naši ljudi kada su krenuli obnavljati, danas nakon 30 godina kada pogledamo grada, je to jedna zaista veličanstvena slika, da možemo reći uskrsnula slika, uskrsnuli grad, jer se iz početka počelo jednostavno s čišćenjem. Naši ljudi koji su došli ovdje u crkvu su uzeli, možemo reći, dvije poprilično velike daske, prekrižili ih i jednostavno rekli evo u ime Božje započinje obnova. Taj križ je danas u našem franjevačkom klaustru kao simbol početka obnove. Naše blago koje smo mi ovdje posjedovali, dakle od prije Domovinskog rata, je jednim dijelom sačuvano, a jednim dijelom je nestalo. Možemo reći da je većim dijelom sačuvano. Ako krenemo samo od knjiga, da smo nekada imali u knjižnici oko 17 tisuća primjeraka, kasnije smo zatekli se ukupno negdje oko 11. Dakle, ipak je jedan dio, poprilično velik dio, i nestao. Ako uzmemo u obzir da su nestale inkunabule, da su nestale i rijetke knjige, onda je to zaista veliki, veliki gubitak, ali tako nam je i od naših slika. Glavna oltarna slika je jednostavno nestala. Velika slika Večera u Emausu iz Franjevačke blagovornice je također nestala. Sve postaje križnog puta iz crkve koje su bile poprilično velike su također nestale. Tako i kipovi su neki nestali, neke slike od svega je tu pomalo nestalo. Najviše nam je nestalo, nažalost, zato što se za to bilo teško brinuti, misno ruho koje je bilo bogato, gdje su se vukovarske dame, gospođe, grofice uvijek iskazivale da svećenici imaju dobru odjeću na sebi, jer ipak su to bili prigodni dani gdje se netko htio iskazati, tako da je bilo veliko umjetničko blago u misnom ruhu, ali nažalost, evo, danas nam je ostalo vrlo malo primjeraka i evo, to smo restaurirali, izložili i to opet pokazuje taj barok, tu povijest kada je Vukovar igrao snažnu ulogu. Najviše
Vukovar nekako gledamo kroz ljude koji dolaze u Vukovar. Mi sami možda i nismo svjesni, budući boravimo tu, uvijek smo nekako ono suživljeni sa svim što radimo, tu i tamo vidimo da se nešto radi, obnavlja, ali to je nekako uvijek nama nekako normalno. A onda neko dođe sa strane i svaki puta vidim nešto novo. I zaista evo sada mi u biti i previše ne primjećujemo da je ostalo ostataka od ratnog stradanja. Ima evo, ali nekako kao prolazim, ali kao ne vidim. Evo, u našoj crkvi mi smo s namjerom ostavili jedan dio crkve da nije obnovljen, upravo da može imati svoju priču i svoj govor, jer naše su riječi što dalje živimo sve nedostatnije. Ne možemo više opisati toliko riječima što se to događalo, osobito mlađim generacijama, i zbog toga evo se nekako trudimo što više napraviti što više izvornih dokumentacijskih filmova, slika, kako bismo možda mogli pokazati, možda neke stvari usporediti i na taj način evo dati što snažniju priču iz Domovinskog rata. Ovdje u našoj Franjevačkoj crkvi u samome svetištu nalazi se ranjeni Isus. Tako ga nazivamo jer smo ga kao takvoga ranjenoga zatekli. On je ovdje izložen bez ruke i bez noge. Kroz cijelo vrijeme tragedije Vukovara, stradanja u Domovinskom ratu, on je tu boravio. Njega je posvetio Ivan Pavao II. Kada je pohodio Osijek 2003. godine da može biti čašćen i štovan kao simbol stradanja u Domovinskom ratu. Što najviše govori, poručuje? Ranjeni Isus želi reći da se poistovjetio sa svim žrtvama grada Vukovara. Vani u našem perivoju u samostanskom dvorištu nalazi se na staklenoj stijeni poimenični popis svih vukovarskih žrtava. Tu su svi naši branitelji koji su iz cijele Hrvatske dolazili braniti grad Vukovar i ovdje su položili svoj život. Tu su branitelji, tu su svi oni koji su nestali, još ih i tražimo. Tu su i svi civili. Taj broj je doista velik. 2717 žrtava, to je danas grad veličine jednog Iloka ovdje u Podunavlju. Od svih tih žrtava mi smo izdvojili 34 žrtve djece. Oni su nevini anđeli koji su evo zaista nevino ovdje stradali.